U ovim neobičnim vremenima vijest o otvaranju klizališta Morska pahuljica na gatu Karoline Riječke zvučao je kao slamka spasa i spašavanje blagdanskog ugođaja u gradu. Ja nisam prvi put na ledu, ali Andreja u stvari drugi put na ledu, ali prvi put na svojim klizaljkama, odnosno da sam pokušava naučiti klizati. Ja sam inače iz Zagreba, evo mi smo tu i radim tu u Rijeci, tako da mi je ovo fantastično, nisam ni znao da postoji inače tradicija klizanja u Rijeci. U samo more, tako da je to stvarno ovoga doživljaj. Pod posebnim epidemiološkim mjerama, ove godine isto otvorena Morska pahuljica. Odaziv je, kao što vidite, velik. Danas, evo, već drugi dan zapravo rada službenog. Imamo popunjenu školu klizanja za vrijeme školskih praznika, organizaciji Doma mladih. Definitivno sadržaj koji treba u gradu Rijeci, doduše jesu takve mjere kakve jesu, 25 ljudi maksimalno, uz mjerenje temperature i sve epidemiološke mjere koje su zapravo preporuka i koje se provode. Veronika, koliko već dugo kližeš? Prošle godine sam počela. Ovdje? Ne, u Opatiji. Dakle, prilika da ponoviš svoje znanje? Da. Kako ti se sviđa? Jako lijepo. Naučio sam klizat ovdje na ovom našem klizalištu. Volim klizat od uvijek i baš mi je lijepo, pušta me. Jedva si dočekao? Da, jedva sam čekao da se otvori klizalište. Jesi li kada pomislio nešto ozbiljnije se baviti klizanjem? Nemamo tu mogućnost u Rijeci, ali sam mislio se baviti ozbiljnije, da. Predivno je, super atmosfera, predivno je, ona će uživati, to je najbitnije. Jesi li već bili? Bili smo prošle godine, jako nam se svidjelo i sada smo se opet vratili. Kao što vidite, samo nekoliko metara od mora, na tako rekuć nadmorskoj visini nula. Kažem, jedinstveno je, ima nekakvu svoju tradiciju. Žao mi, kažem, još jedanput moram za sve one koji, nažalost, su pogođeni s ovom epidemijom. Nadamo se da ćemo na zaštitom doprinijeti tome da neće biti zaraza nekakvih novih i da će se smanjiti broj. Maske i rukavice su obavezne, a na ulazu se mjeri temperatura posjetitelja. Radno vrijeme je, znači, od 9 do 22 sata, s tim da su za vrijeme školskih praznika jutarnji termini rezervirani za djecu i školu klizanja. Najam klizaljki? Najam klizaljki kao svaki godin 10 kuna. Ako ima neko svoje klizaljke, onda je samo se plaća led 20 kuna. Otvorene su bočne stranice šatora kako bi se omogućio što bolji protok zraka, a klizaljke se nakon svakog korisnika dezinficiraju.